Dobar dan i prije svega hvala lijepa na pozivu da mogu zajedno sa ministrom Butkovićem i suradnicima biti danas u Bjelovaru povodom dana grada, povodom dana bjelovarskih branitelja i naravno povodom 31. godišnjice oslobođenja grada Bjelovara. To govorim stoga što je današnji dan, evo već drugu godinu za redom, prigoda da sam u Bjelovaru i da mogu s vama još jednom iskazati svoje veliko poštovanje prema svim hrvatskim braniteljima, prema poginulim hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima i zahvaliti vam na hrvatske vlade, na slobodi i demokraciji koju, zahvaljujući njima, uživamo već više od 30 godina. Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, gospodine Martinovski, cijenjena predsjednice Županijske skupštine, gospođo Jurković-Biščević, poštovana zamjenice župana, gospođo Jungić, poštovani gospodine Šola, hvala na ovim inspirativnim riječima, poštovani gospodine Crnomarić i poštovani gradonačelniče Hrebak, kao i svi saborski zastupnici koji ste ovdje, vidim i gospodina Miru Totgergelija i gospodina Bileka, hvala vam što ste danas sa nama, poštovani pripadnici Hrvatske vojske, Hrvatske policije, kojima čestitam dan Hrvatske policije, dragi gradonačelnici i načelnici iz Bjelovarsko-bilogorske županije, te svi naravno bjelovarčani i bjelovarčanke. Današnji dan je dan u kojem se prisjećamo naših heroja, ali dan u kojem trebamo iz spomena otrgnuti strateški značaj oslobađanja vojarni ovdje u Bjelovaru za sam tijek Domovinskog rata, jer je upravo količina naoružanja koja je ovdje bila strateški promijenila odnose snaga i omogućila je hrvatskoj vojsci, hrvatskim braniteljima da se u tim presudnim trenucima opreme zahvaljujući hrabrosti, herojstvu branitelja koji su doveli do osvajanja ove vojarne koja je tada prešla u ruke hrvatske vojske. Posebno zahvaljujem pripadnicima 105. brigade hrvatske vojske na njihovom doprinosu u Domovinskom ratu. Nabrojena i izgovorena imena hrvatskih branitelja kojih više nema govore o ulozi bjelovarčanki, bjelovarčana, branitelja iz Bjelovarsko-bilogorske županije, ne samo ovdje, nego diljem bojišta u cijeloj Hrvatskoj. I ta činjenica je važna i nju treba ponavljati i suglasan sam s time da je osobito važno za naše mlade, kojih vidim ovdje ima jako puno, da osvijeste nešto što je bilo doslovno jučer, nije to bilo tako davno, to je bilo prije svega 30 godina, a tih 30 godina hrvatske demokracije, hrvatskog razvoja su itekako važni. No oni koji su rođeni u slobodi i demokraciji imaju po logici stvari drukčiju optiku od onih koji se sjećaju vremena prije toga. Želim nekoliko riječi kazati i o sadašnjosti i o budućnosti. Bjelovarsko-bilogorska županija se dobro razvija, grad Bjelovar se dobro razvija, imate odgovorne i mlade čelnike, agilne, koji su kontinuirano u čvrstoj, tijesnoj, intenzivnoj komunikaciji sa vladom i nastojimo svi zajedno učiniti maksimalne napore da se u ovom kraju Hrvatske, u ovom gradu i ovoj županiji živi bolje i kvalitetnije. Vlada je u tom procesu i partner i prijatelj. I činjenica da ste u razdoblju koje je iza nas već iz europskih fondova povukli sve skupa 2 milijarde kuna u mandatu naše vlade, 1.870 milijuna kuna, govori o tome koliko su vam važni prioriteti u području vodnog gospodarstva, u realizaciji aglomeracije, u zdravstvu, u poljoprivredi, u gospodarenju otpadom. Posebno ću istaknuti dva projekta na kojima leži, ja bih rekao, politička poruka današnjega dana. Prvi je da ćemo nastaviti sa potporom vlade u plaćanju kreditnih obaveza, naravno i omogućavanju opremanja bolnice u Bjelovaru, za koju znam koliko vam puno znači, koliko vam je važna
kvalitetna zdravstvena zaštita u infrastrukturi koja je sjajna, koju smo posjetili i koja zaista puno bolje odgovara potrebama modernog zdravstvenog sustava nego paviljonska bolnica na koju ste navikli bili godina. Druga i u političkom smislu najvažnija poruka danas je nastavak izgradnje brze ceste, dakle od Farkaševca u kojem ćemo biti za otprilike za 2 sata prema Bjelovaru, projekt vrijedan više od 250 milijuna kuna, projekt koji se nalazi na pravcu Vrbovec, Bjelovar, Virovitica i u konačnici do graničnog prijelaza Terezino polje, koji je ukupno vrijedan 2,5 milijarde kuna, koji će ne samo ono što je za vas, Bjelovarke i Bjelovarčanke, najvažnije, spojiti praktički brzom cestom Bjelovar sa Zagrebom kroz sljedeće 2 godine, nego će omogućiti da cijeli ovaj dio Hrvatske povežemo puno bolje i kvalitetnije u prometnu cestovnu infrastrukturu i da na taj način omogućimo razvoj ovih županija koje su, možemo slobodno reći, bile one koje nisu imale brze ceste na svom području. Izgradnja ove dionice Farkaševac-Bjelovar je prava istinska brza cesta u vašoj županiji. I zahvaljujem tu i ministru Butkoviću i Hrvatskim cestama i izvođačima, dakle bit će to tvrtka Kamgrad, koja će raditi na realizaciji ovoga projekta. A sve se to zbiva u kontekstu današnjega dana kad ćemo imati čak 2 sjednice vlade, a na ovoj kasnije popodne imat ćemo kao gošću povjerenicu gospođu Ferreiru, povjerenicu za regionalni razvoj, povjerenicu za kohezijsku politiku, i s njom potpisati partnerski sporazum vrijedan 9 milijardi eura, dio sredstava koje smo prije 2 godine osigurali za razvoj Republike Hrvatske u ovom desetljeću i koji će nam omogućiti da ulažemo u sve dijelove Hrvatske, a ovaj put smo koncipirali ta sredstva na način da će 1,5 milijarde eura ići baš za projekte koji su orijentirani na naše županije, na naše gradove, gdje će biti sredstava kojima ćete moći poduprijeti sve vaše programe, sve vaše aktivnosti, sve planove koje ste najavili u vašim izbornim programima, a uz potporu vlade i sufinanciranje iz europskih sredstava lakše ćete realizirati te projekte. To sve činimo u kontekstu velike globalne krize, krize izazvane ruskom agresijom na Ukrajinu, zemlju koja je Hrvatskoj prijateljska. Mi smo iz svega ovoga što je rekao gospodin Šola refleksno i od srca reagirali u pomoći ukrajinskom narodu, u Ukrajini kao žrtvi agresije, jer znamo što znači biti u takvom položaju. Razlika između Hrvatske i Ukrajine je ta da je Hrvatska, nažalost, se branila i kao međunarodno u startu nepriznata zemlja i pod embargom i pod sasvim manje solidarnim okolnostima međunarodne zajednice, a ovdje je enormna, najveća ikada manifestirana međunarodna solidarnost pokazana u potpori Ukrajini, što nam je drago i vjerujem da će oni isto tako ostvariti i svoju slobodu i svoj teritorijalni integritet. No, to govorim stoga što su posljedice te ruske agresije bile vidljive u cijelom svijetu, u Europi i u Hrvatskoj i u pogledu energetske krize, prehrambene krize, inflatornih pritisaka koji su, da možemo slobodno reći, ugrozili naš način života. No, kao i u niz slučajeva do sada, vlada je postupila jedino kako može postupiti. Pokazala još jednom snagu i ulogu države. Jedinog aktera koji u ovakvim okolnostima može stati uz svoje građane, može poduprijeti svoje gospodarstvo, može omogućiti općinama, gradovima, županijama, dječjim vrtićima, školama, fakultetima, bolnicama, domovima za starije, vjerskim zajednicama, nevladinim organizacijama, baš svima kome je to potrebno, mir, sigurnost i cijene energenata onakve kakve su i do sada, čime smo sa svim drugim djelovanjem našeg paketa od 21 milijardu kuna koju smo usvojili prije nekoliko tjedana, omogućili da pomognemo različitim skupinama, ciljnim skupinama u Hrvatskoj, da olakšamo ove inflatorne pritiske i da kroz ovu krizu
prođemo zajedno, svjesni da ona podrazumijeva i određena odricanja, ali sigurni da imamo snage i gospodarske i financijske, ono što je najvažnije, političke volje i dobro kalibriranog djelovanja našim mjerama, koje će omogućiti da kroz jesen i kroz zimu prođemo sa mirom, sa sigurnošću i sa troškovima na kućnim proračunima koji neće doživjeti šokove, nego će svi, a da niko ne bude po strani ostavljen, uspjeti pregrmiti ovu krizu. I s te strane zadovoljan da sam danas u Bjelovaru, da imamo veliki događaj i u Farkaševcu kasnije, ali ovo dostojanstveno polaganje vijenaca na Barutani. Želim vam još jednom čestitati Dan grada i zahvaliti se na ovom pozivu, posebno gradonačelniku Dariju Hrebaku. Hvala vam lijepo. Hvala predsjedniku Vlade na ovim prigodnim riječima i čestitkama. A sada molim sve prisutne koji sudjeluju u mimohodu da krenu s formiranjem kolone kako bismo počeli s mimohodom pobjednika ovdje iz središta grada prema spomen području Barutana. Napominjem da po dolasku mimohoda na Barutanu u 10 sati i 45 minuta počinje komemoracija nakon koje će se održati i koncelebrirana misa koju predvodi monsignor Jugoslav Kuzek, biskup Bjelovarsko-križevačke biskupije. Hvala vam lijepa. Krenimo s mimohodom.